grad posjet je ovdje završavao i posjetitelji su se morali vraćati istim putem. Da bi se omogućili kružni obilazak, probušen je tunel koji vodi do susjednog groba. U tom tijelu jame vrlo dobro se vide slojevi vapnenca i antiklinala, izbočina koja je nastala kao posljedica gibanja slojeva. Sigurno imate još pitanja o Postojnskoj jami, zato možete vani posjetiti izložbeni paviljon Expo, gdje ćete o Postojnskoj jami i kršu saznati još više. U skupini nastavljamo put prema Dobro, znači ovaj dio je probijen. Da ne bi bila pećina gdje bi grupe morale da se vraćaju istim putem. Napravljen je sad praktično kružni put kroz pećinu. S tim što je ovo naravno veštački probijen, ovo parče. Da bi se povezalo sa nekom tu dvoranom i odnosno susednim kanalom tih useka pa pećina. Gdje nas, pretpostavljam, čeka voz, da ne kažem vlak, koji će nas odvesti nazad. Ovo sad malo podsjeća na one hrišćanske katakombe. Evo vidi se kako plan, tek ponekad kad je neka kapla, onda je dole vlažan ovaj beton. Dosta su oni ovdje betona morali da ubacaju. Da, ovdje je već malo drugačija struktura stena, pa je manje bogata ukrasima. Ali opet, nije nešto mnogo manje impresivno, ovaj da se tako izrazi. Sad idemo malo cik-cak na dole. Bude tu vjerojatno povremeno obrušavanje stene. O, ima i stanica 10. Sad vidim kako se sad to stisne od novom aparatu. Samo jedan trenutak da bi to shvatio. Dobro, čuli ste sve. Postoji tu u stvari više pećina. Znači ova Postojnska jama je svakako za one, da kažem, prilagođena masovnom turizmu. To je ono što i meni u jednom trenutku malo zapitao sam se da li bi ovdje bilo izvodljivo raditi individualni obilazak. Ne baš individualni, sa manjom grupom, ali to je očigledno moguće u tim drugim jamama sa kojima je ova Postojnska čak i sa nekima je povezan, ako sam dobro spadao, da shvatim. Da, ovdje je sad malo drugačije. Nije sve krečnjačka stena, nego ima različite kako da se nisu ni formirali. Stalaktiti, ali evo mi stižemo do najniže tačke. Ovdje čovjek mora malo ipak i da savije glavu. Ali Srbija se saginati neće. Tako da sam ja srećan, evo. Ponekad ima i srećna okolnost što nisam mnogo visok. Tako da sam mogao da prođem i bez saginjenja ovdje.
Ma fascinante, bukvalno fascinante. Ne znam da li će se sve ovo, mislim koliko će se sad sve ovo dobro vidjeti na kameri. Ali ovo je stvarno van svih očekivanja. Pa i preko toga. Ovdje su vratno rekreacijati izuzetno prljavi. Ili prolaze kroz prljave stene pa su nakupili tako crno. Nakupilo se kao maltene kao garež izgleda. Ali svaka čast i Slovencima kako su ovo dobro se organizovali. I ovaj beton i vidim ovdje i slivnike. Kad vratno u nekim periodima krene i jača kiša ili već to je. Evo dođi smo i do točke 11. Sad ćemo da vidimo šta tu kažu. Nalazimo se na najnižoj točki obilaska 120 metara ispod površine. Od vrha Velike planine do najniže točke prešli smo 60 metara visinske razlike. Sitne cjevčice na stropu svjedoče tome da smo se spiralasto spuštali u krug. Dvorana Špageta nalazi se točno iznad nas. Na nivou ispod nas teče podzemna rijeka Pivka. Tijekom obilne kiše na tom dijelu jame uočavamo kako se zadržava voda koja pritječe iz bočnih rovova. Ovo nije samo najniži, već i najakustičniji dio spilje. Jedan od najljepših doživljaja predstavljaju jaslice koje u Postojnskoj jami sada već tradicionalno postavljaju za Božić. Srdačno vas pozivamo da Postojnsku jamu posjetite i u vrijeme blagdanskih dana u prosincu. Mi ćemo sada nastaviti put ispod Ruskog mosta prema najljepšem paru siga u jami. Ajde vidimo i najljepši par siga u jami. Ovdje se znači održava koncert za Božić. Za one koji nisu ovaj ukapirali. Nisu mogli baš ovaj hrvatski da... jeste, evo prolazimo ispod ovog Ruskog mosta. Znači tu smo malo preprošli. Ovamo desna je ona dvorana Špageta, da. To je upravo i rekao. A evo tamo ima i crne ornamentike opet. Zbog raznih primesa. Ima negdje malo jačih uspona, kao što je ovaj ovdje. Pa sam se malo i zadihao. Aha, vjerojatno ima opcija kraćeg obilaska, gdje se ne ide sad ovaj deo ovdje, nego se ovdje siđe direktno iz ove osmatračnice 9. A, ovo znači, da ima raznih opcija obilazaka vjerojatno. Možda ima za grupe sa posebnim potrebama. Slično, evo se ovdje opet ove zavese, ove su dosta prljave. To treba malo proprati. Sada vi ćemo sveti da ukapiram ko je najbolji, najlepši par. Stalaktita u jami. Ovdje ima nešto interesantno, očigledno. To je moguće da je ovo ovdje. Dobro, to su malo sad. Verovatno iskarikirali da bi turistima bilo interesantnije. A dobro. Mislim, ako se računa i ovaj gornji i ovaj donji, ovo su kao neka čeljost je praktično formirane ovdje. Dobro. I sad pretpostavljam da idemo prema izlazu. A, ima i 12. Ajde, imamo vremena i za 12. Mada sam mislio da je završena. Da ide tura. Pokraj iznimno
lijepog sigastog stalagmata nalazi se snježno-bijeli briljant od čistog kalcita. Zato se osobito lijepo sjaje u svojoj kristalnoj bjelini. Još uvijek je živ, priroda još nije dovršila svoju majstoriju. Ovdje se priroda posebno zaigrala, jer je sige obojila različitim bojama iako su smještene jedna pored druge. Alabasterni izgled briljanta podsjeća na najfiniju put odaliske. Zahvaljujući svoje veličanstvenosti, u čovjeku izaziva poštovanje i poniznost. Samo pomislite na to da je sve to priroda stvorila u potpunoj tami, strpljivo, kap po kap. Briljant je sa svojom bjelinom u dijelu spilje, koji je tako bogat bojama, toliko poseban, da je mogao postati simbolom postojske jame. Ove dvije sige, stare oko 100.000 godina, uigran su tandem, simboliziraju postojsku jamu, amblem su vodiča i zaštitni znak slovenskog krša. Utjelovio je i 1000 godina staru ljubav između vode i kamena u kršu. Ne izgledaju li kao mladenci? Iza njih je zastor s monumentalnim kamenim orguljama. Ako pogledom obuhvatite i sitne stalaktite na stropu, vidjet ćete jednu od slika koje zaista oduzima dah. Ne samo u postojinskoj jami, već diljem svijeta. U skupini nastavljamo put prema... Znači, ovo su te bijeli i dobri, ove orgulje izgledaju više nego fascinantno. A ovo su ta dva, da kažem, pa... Meni je više liče na lepoticu iz Vera, pošto je ovaj jedan je baš nekako sivkast. A ovaj deli je stvarno veličanstven. I evo, svi tu staju da slikaju. Ali, kažem, i te orgulje pozadu je bilo ovaj, fascinantno. Ovaj... Evo, možda ja da bi lakim da uhvatim. Brutalno, stvarno. Čekaj, da mu priđem izblizam. Da, skroz je beo, a ovaj pored njega skroz prljav. Interesantno, jedan pored drugog. Ima tu još jedne dvorane. Dobro, ovdje ćemo da prekinemo onda ovaj video. Ovdje ima kao da se vidi lik. Au, koliko je fascinantno. Sad vjerojatno dolazimo do onog dijela gdje ima čovečih ribica. Pretpostavljam. Ključić je na 13. Vidimo šta kaže broj 13. Postojska jama smatra se koljevkom speleobiologije, znanosti koja proučava spiljske životinje. Do 1831. godine smatralo se da u spiljama nema života. No, tada je Luka Čeč našao sitnu bubu tankovratnog podzemljara. Zahvaljujući tom pronalasku, Postojinska jama postala je pravo hodočasničko središte prirodoslovaca. Do danas je otkriveno 115 različitih vrsta životinja koje stalno žive u spilji. Zajedno s ostalim povremenim stanovnicima ima ih oko 150. To je rekord u svjetskim razmjerima i puno govori o očuvanosti spiljskog sustava. Među svim
spiljskim životinjama, bez dvojbe je najslavnija čovječja ribica ili Proteus anguinus. Koža čovječje ribice nema zaštitni pigment, zbog čega je vrlo osjetljiva na svjetlost, zato ju nemojte osvjetljavati ili fotografirati. U prošlosti su lokalni stanovnici često primjećivali da je voda nekoliko dana nakon obilne kiše iz spilje donijela neobične životinjice. Bili su sigurni da se radi o mladuncima proždrljivog zmaja. Danas znamo da je riječ o čovječjoj ribici, najslavnijoj spiljskoj životinji. Na prvi pogled je bezbojna. Živi do 100 godina kao i čovjek. Tako je dobila naziv čovječja ribica. Taj vodozemac prilagođen je životu u tami. Ima zakržljale oči, djelomično razvijen njuh, opip i unutarnje uho. Vrlo dobro čuje, posebice visoke vode koje donose hranu. Hrani se račićima i drugim spiljskim vodenim životinjicama, a bez hrane može izdržati čak više od 10 godina. Cijelog života ostaje u vodi, iako na suho može izdržati i po nekoliko mjeseci. Diše vanjskim škrgama i kožom, a osim toga ima razvijena jednostavna pluća. Razmnožava se jajašcima. 2016. godine u ovom je akvariju ženka položila jajašce iz kojih se izlegao 21 mladunac čovječje ribice. Pravi zmajevi mladunci iz stare legende. To je bio izniman primjer, pravo čudo i dokaz da se čovječja ribica ovdje dobro osjeća. Nitko još nije svjedočio razmnožavanju čovječje ribice u prirodi. Na ekranu možemo pratiti prijenos uživo iz akvarija u kojem jedna od mladih ribica uspješno raste i razvija se. Čovječja ribica na popisu je ugroženih vrsta i zakonom je zaštićena. Ribicu možete vidjeti u akvariju ispred nas, a više informacija o njoj i ostalim spiljskim životinjama možete potražiti u vivariju koji se nalazi 50 metara od ulaza u Postojnsku jamu. Fotografiranje je strogo zabranjeno. U skupini nastavljamo. Dobro, znači pokušavamo da nađemo čovječju ribicu, što očigledno nije lako. Sad ću da pokušam da obiđem akvarijum da je nađem. Ali... ali će to biti teško. Da, bit će to dosta teško. Dobro, vidjet ćemo ih u vivarijumu. Toliko za sad, veliki pozdrav, pa se čujemo skoro ponovno.